Jesu li zakasnili, je li ovdje odjel za komunalne djelatnosti? Nije, nije. Stali ste vrolete, molim vas. No, mi pošle, nemojte se nekako. D02 su mirili. Ma ja mislim da ste vi fali, ne mogu ja. Možete li, ali... Sigurno nije smjer u vlasti, odjel za komunalne djele. A nego što je ovo? Dragi gosti, dragi maturanti, ja sam Kristina Vega, moja kolegica je Doris Vodopić, želimo vam dobrodošli su na prostorije našeg odjela. Mi smo studentice druge godine studija medije, kultura, društva i reći ćemo vam što možemo u odjelu za komunikologiju. A prije toga obratit će vam se naš pročelnik, doktor znanosti Milan Petrović. Uspjeh u prvom, drugom, trećem i četvrtom razredu, opći uspjeh i na maturi. Ako je neko bilo tipa, znači 5x5 elemenata, to je već 25 godina. Ocjena se pretvara u bodove. Nadalje, vrednuje se uspjeh iz hrvatskog jezika, sva 4 razreda. Iz engleskog jezika, to su dva bitna elementa. I ako su tu 4, ako je tu sad 2 predmeta, znači 48 puta 5, 40, govorim o uvijeka, znači 25, 40, 45 godina. Dijelu koji ste već završili, znači imate srednju školu koja je uglavnom iza vanjske i svjetske književnosti i niza drugih elemenata koji su sadržani u tom području vaših znanja koje donosite se. Oni drugi ne upisuju, na drugi upisni rok u 9. mjesecu i onda bi se dopunilo s onim onoliko kandidata koliko je ostalo nepopunjeno u prvom upisnom roku. Mi do sad nismo imali nikada potrebu da upisujemo drugu upisnu krugu. Imali su svi studiji koji postoje na slučnom studiju i koji su studije medije kulture. To, diplome bez učenja, to! To! Ali možda je vama teško doći po diplomu, da vam nikom nema početi. Najbolje!